Lijepo pozdrav, cijenjeni gledatelji. Dva dana su ostala do datuma koji je predviđen za održavanje referenduma, a još uvijek je nepoznanica hoće li ili ne biti održan. Sudeći prema najavama iz manjeg BH entiteta, njegovo održavanje sasvim je izvjesno. Šta nam referendum donosi, a šta nam uzima? Koje su moguće posljedice? Pitanja su na koje odgovore tražimo u večerašnjem nešto drugačijem specijalnom izdanju emisije Sredinom sedmice, u kojem, između ostalog, donosimo stavove građana Tuzle. Za radio televiziju Slon govore Srđan Puhalo, analitičar iz Banja Luke, akademik Slavo Kukić iz Mostara i Ramiz Salkić, potpredsjednik Republike Srpske. Komentare i svoje ocjene daju uvaženi gosti u studiju, pravnici i novinari. Emisija Sredinom sedmice je specijal u cijelosti posvećena referendumu u Republici Srpskoj. Na rasporedu je ovog petka u terminu od 21 sat i 10 minuta. Vidimo se!